učili Euzubilu i protiv ljudi. Ne samo protiv džina, protiv ljudi. Kako imali ko primjer da su ljudi, poslanici ili dobri ljudi, učili Euzubilu da se zaštite od zla ljudi. Jer mi kad govorimo iz surama, samo ljudi misle džini, šetani, nevidljivi svijet, to sure za taj svijet namijenjen. Ne, i za ovaj svijet. Jusuf alaih sallam, 23. majetu, sure Jusuf, kada ga napala žena, šta je rekao? Hale ma'ade Allah, reče utječim se Allah, ma'ade Allah, isto da uzu bila, isti izvor, samo što je to je glagolska imenica. Ma'ade Allah, utječim se Allah. Ona ga poziva na grije, kaže utječim se Allah od grija. Ne želim ja da se postavim grijehu sam, nego želim da se odupim tom grijehu tako što sam ja Allah ponos odupim tom grijehu. Da me Allah zaštiti tog grija. Jer glago da ja uvodu, što ćete vidjeti malo kasnije, znači traženje zaštite utočišta skloništa. Kad mi grijeh dođe, Allah ti me zaštiti. Nemoj da ja se postavim to, tom grijehu. Kažu učenjaci, kaže, primjer je uzubili, je kao primjer osobe koja napadne pas, parku. Šta je najbolje da uradi ta osoba koja pije pas u parku? Nije da riješi. Zove je gazdu. Ako ima gazda, to je najbolje što možeš uraditi. Ti u našem pobjeć, mi se ufati. Mi se možeš sa njim boriti. Uješi te. Ali kažeš, dobar zvon, ali zvon, samo od vama. Kad tuš kaže, ovdje dobijam četan račin, a ovdje nego daje šetan od mira. Njegov gazda, njegov gospoda, ne može ti navoditi kad čovjek se zaštiti, kao Allah, ti me zaštiti od ovog što želi navoditi. Allah ga te budi.